Jeste li znali da u proljeće imamo više dlačica na tijelu? I jeste li znali da je lasersko odstranjivanje dlačica trenutno zlatni standard u svijetu, ujedno i najizvođenija metoda u kozmetologiji? Ja već neko vrijeme odstranjujem svoje dlačice laserom jer imam puno testosterona i treba mi, a ovaj vikend koji prošao bila sam model za moju ginekologinju koja u svojoj praksi planira uvesti upravo ovo odstranjivanje dlačica u Varaždinu. Za razliku od ultravioletnih zraka koje oštećuju naš DNK, lasersko infracrveno svjetlo naš DNK ne oštećuje. No ono što sam se uvijek pitala, ako smo stvoreni recimo dlakavi, kamo odlaze te dlačice, odnosno u kakvu strukturu našeg tkiva kad ih jednom odstranimo zauvijek? Mijenja li se time naš čitav mikrobiom? No dobro, to je nekako pitanje možda za holističke proučavatelje ljudskog tijela. Mene je i ovaj put boljelo, iako su se javljali kasnije neki vezano za moj prethodni post da laser ne bi smio boljeti, no ja kažem, svaka vrsta epilacije zapravo boli, i šećerna pasta i vosak i epilator i razne druge stvari, pa ne vidim razlog zašto možda u početnim stadijima laserske epilacije i to ne bi trebalo boljeti. Ovaj put radili smo na meni s dva medicinska lasera s 808 nanometara valne duljine i to između jačine 50 i 65, s tim da jačina 50 gotovo da i nije boljela, a 65 je itekako boljela, pogotovo recimo na bikini zoni i na nekim osjetljivim područjima poput pazuha. A osim što odstranjuje dlačice, laser ujedno i pomlađuje kožu, pa se na svim tim dijelovima na kojima laser prođe osjeća da je koža glađa i nekako mlađa, da se baš lijepo regenerira.